Bok ljudi, ja sam Denis i dobrodošli u novi video, točnije peti nastavak serijala Scary Bedtime Stories koji je ujedno i predzadnji. Posljednju epizodu za ovu sezonu možete očekivati krajem 10. mjeseca, znači neće biti kompletno kraj, nastavit će se serijal, ali bit će jedna pauza duže vrijeme jer želim se posvetiti drugim projektima i idejama koje jedva čekam podijeliti s vama. I da, to je to, slijedi strašni uvod. Prva priča koju ću vam ispričati je iskustvo mog pokojnog djeda, ne onog iz prošlog videa, već drugog djeda od tata i priča ide ovako. Moj djed je živio u Švicarskoj i tu i tamo bi znao doći u Bribir kod mojih roditelja na druženje i kako bi vidio svog unuka, odnosno mog brata, jer ja tad još nisam bio rođen. Najčešće bi dolazio petkom, a u Švicarsku bi se vraćao u ranim jutarnjim satima, tipa oko 3-4 u nedjelju. Tako je bilo i ovaj put. Došao je, družio se s roditeljima, igrao s bratom i u 2 ujutro u nedjelju ustao se, popio kavu i oko 3 krenuo na put. Krenuo je iz Bribira za smjer Crikvenice, zato što trebao je prvo na benzinsku pumpu, a na putu do Crikvenice iz Bribira postoji jedan veliki oštri zavoj. Naravno tada ulične rasvjete nije bilo i sve što je vidio bilo je osvjetljeno svjetlima auta. I tako što se više približavao tom zavoju, primijetio je da u daljini uz sami rub ceste stoji jedna ženska osoba koju je on opisao ovako. Znači žena u bijeloj haljini, duga crna kosa doslovno do dupeta i stajala je leđima okrenuta. I što se više približavao, primijetio je nešto bolesno jezivo. Rekao je da žena nije stajala na tlu, već je levitirala i to se vidjelo po dnu haljine koji se viorio i izgledalo je kao da nema noge, bila je nekih pola metra od tla. Projurio je uz nju i nakon nekoliko sati vožnje, kad se vratio kući, odmah je nazvao moje roditelje, kontaktirao ih i rekao što je vidio. I priznao je da kroz cijeli put nije mogao maknuti tu sliku iz glave. Tu priču mi je ispričao tata prije koji tjedan, do tad nisam čuo za to i eto, odlučio sam je podijeliti s vama. Druga priča koju ću vam ispričati je iskustvo mog dobrog prijatelja kojeg eto neću imenovat, već nadam se da će jednom odlučiti sva svoja iskustva podijeliti s vama u ovom serijalu. Priča ide ovako. Taj friend i njegov brat išli su spavati, odnosno spavali su u sobi na katu. Bili su mladi, znači on je tad imao negdje oko 9 ili 10 godina, brat je bio nešto stariji. I iza njihove kuće nalazi se ogromna šuma iz koje može doslovno bilo tko doći i sa stražne strane kuće po stepenicama se popeti na balkon i špijunirati njih u sobi. I jedne večeri to se i dogodilo. Fred se sjeća da je u tom trenutku brat spavao, a on je bio u nekakvom polusnu, taman je trebao utonuti u san i odjednom je čuo nekakve zvukove. Ustao se je iz kreveta, došao do balkona, odnosno do prozora i gledao i nije ništa primijetio. I dobro, vratio se on u krevet, odlučio opet spavat, kad opet nekakvi zvukovi. Ovaj puta se nije ustao, već je samo nagnuo se preko ruba kreveta i pogledao kroz prozor i rekao je da je mjesečina bila toliko jaka da je doslovno vidio nekakve obrise, figuru kako stoji i kako gleda u sobu. I sad slijedi najgori i najziviji dio priče, vjerujem da će nekima od vas biti smiješan, ali pokušajte se staviti u tu poziciju. Rekao je da je čuo kako se to nešto vani histerično smije i diše. I to mi je čak odglumio kako je to zvučalo i wow, jezivo. Fred je rekao da se u tom trenutku odmah bacio na krevet, pokrio se pokrivačem preko glave i bio u toj poziciji jedno pola sata dok to nešto nije utihnulo i maknulo se s balkona. A onda je uslijedilo nešto full creepy, a to je par dana poslije kad su u selu počele priče među mještanima kako je u selu pored njihovog uhvaćen ni manje ni više nego pedofil. Na dijelu ga je uhvatio jedan gospodin iz susjedne kuće kad ga je vidio da stoji uz prozor malene djevojčice usred noći i masturbira, što vrlo vjerojatno objašnjava ono neurotično smijanje i disanje. Eto ljudi, nadam se da su vam se priče svidjele, ako jesu svakako nabacite like i pretplatite se na kanal kako biste bili obavješteni o svim budućim videima koje objavim. I dajem vam još jednu novost, znači u trenutku kad gledate ovaj video već je otvorena i aktivna je moja Facebook stranica koju sam otvorio iz razloga što svakodnevno mi šaljete zahtjeve za prijateljstva, a svi znamo da su privatni profili ograničeni na svega 5000 ljudi, tako da ne stignu vas sve prihvatiti i zato sam odlučio otvoriti Facebook stranicu gdje možemo biti svi na jednom mjestu bez ikakvih ograničenja i gdje vam pripremam mnoga iznenađenja, tako da lajkajte stranicu, link će biti dolje u opisu, kao i linkovi do svih ostalih mreža. Tako da ništa, to bi bilo to od mene za danas. Budite mi na sigurnom, zaključite vrata, pogledajte ispod kreveta i želim vam laku noć.